Antifašizam, zajednički život, poštivanje različitog i različitosti. To je ono što Tuzla jeste. To je u krvi naših građanki i građana i mi ljubomorno njegujemo i čuvamo ovu ideju Tuzle za koju smo sigurni da je najbolji promotor i najbolji put za čitavu Bosnu i Hercegovinu. Samo ukoliko poštujemo svoga komšiju, bez obzira koje vjere, nacije, boje kože bio, naroda, koji jezik govorio, onda možemo zajedno da gradimo svijetlu budućnost. Nažalost, danas je Bosna i Hercegovina izložena podjelama, svađama, mržnji, a Tuzla je upravo sve suprotno tome. Tuzla je 80 godina primjer kako se može održati suživot, kako se može održati multietičnost, kako se može održati zajedništvo, jedinstvo, kako se može ostvariti živjeti bosansko-hercegovačko bratstvo, jedinstvo u bogatstvu različitosti, kako je to rekao gradonačelnik. Tuzla je primjer kako Bosna i Hercegovina treba da izgleda i zbog toga upravo s ovog mjesta treba da se pošalju te poruke. Treba da svi premostimo ove razlike koje postoje, bilo one stranačke, nacionalne, vjerske, bilo kakve druge, a sve u jednom cilju da očuvamo suverenitet, integritet i nezavisnost Bosne i Hercegovine.